Jedna od najčešćih malformacija kod ljudi svakako su rascjepi usne i nepca. Iako su uočljivi pri rođenju, mogu se javiti kao jedina malformacija ili rijetko zajedno s drugim malformacijama glave i tijela. Pretpostavlja se da rascjepi čine 65% anomalija glave i vrata. Učestalost ove malformacije u Hrvatskoj je 1,71 na 1000 novorođene djece. Sve o toj temi upitali smo Polikliniku Bagatin, koja bilježi dugu tradiciju operacija rascjepa i u kojoj je operirano više tisuća djece i odraslih. Postoje jednostrani rascjepi ili obostrani rascjepi. Rascjepi mogu zahvaćati, znači, usnicu, greben i nepce. U usnicu je također uključen i sam rascjep nosa obično. Sada, ovisno, jednostrani i obostrani se mogu podijeliti isto tako na djelomične ili potpune rascjepe. Osim nasljeđa, u nastanku rascjepa igraju ulogu i brojni čimbenici okoline. Još nije definitivno otkriveno sad šta točno, koji točno razlozi se zajedno mogu uzrokovati rascjep. Znači, mogu biti genetski faktori su jednim dijelom i jednim dijelom su utjecaj tijekom trudnoće u određenom razdoblju, znači u prvom trimestru. Liječenjem rascjepa se nastoji ispraviti rascjepom promijenjeni anatomski oblici i uspostaviti normalna funkcija regije. Liječenje nije jednostavno i često traži suradnju više specijalista. Kao prvo počinje rascjep usnice, se počinje liječiti, znači zatvaranje usnice i korekcija nosa, to je prvi zahvat koji se radi sa 3 mjeseca. Nakon toga sa godinu dana se kreću sa rješavanjem rascjepa nepca i tad se zatvara meko nepce sigurno, ako je zahvaćeno i tvrdo nepce, onda se to zatvara ili u istom aktu ili u kasnijem razdoblju. Nakon toga dolazi u obzir pred školu neka sekundarna korekcija usnice i nosa i nakon toga ide rješavanje alveolarnog grebena i tako dalje, ako treba tu pojačati kost ili nešto drugo. Zašto operiramo rascjepe nepca sa godinu dana? To, razlog je tome da djeca mogu normalno govoriti. Meko nepce je jako bitno u daljem razvoju govora. Inače imaju nazalni govor djeca ili ne mogu izgovarati glasove kako spada. Proces u svakom slučaju dugoročan. Morate računati da ta djeca dođu do nekog konačnog rezultata ili pred školu, ovisno o samom rascjepu, koliko je širok rascjep. I na osnovu toga što je širi rascjep, normalno da će trebati veći broj zahvata da se dođe do idealnog rezultata. Operacija rascijepljene usne je iznimno važna i o njoj ovisi kasnija uspješnost rehabilitacije osoba rođenih s rascijepom. Neuspjeh prve operacije teško se ispravlja kasnim zahvatima i obično je potrebno više korektivnih zahvata. Operacijom se nastoje sve dislocirane strukture usne i nosa dovesti na svoje originalno mjesto, rekonstruirajući pritom mišiće i usne i nosa. Osim maksilofacijalnog kirurga, što sam ja, u liječenju rascjepa sudjeluju i audiolozi. Znači, audiolog je bitan u liječenju rascjepa da prati sluh samog djeteta sa rascjepom prije nego što, znači, krenemo sa i terapijom kirurškom i poslije kirurške terapije. Onda logoped, koji je važan isto tako u uspostavljanjem govora kod djece sa rascjepom, jer njima je teže izgovarati određene glasove i oni to jednostavno trebaju naučiti nakon zatvaranja samog rascjepa. Nakon toga nam u svakom slučaju sudjeluje ortodont. Ortodont znači će slagati zube u gornjoj čeljusti i pomagati, recimo, rastu same gornje čeljusti nakon zatvaranja rascjepa nepca, jer on u tom slučaju će zaostajati sama gornja čeljust u rastu najčešće i tu treba pomoć. I još nam može služiti čak i protetičar, nekad nam treba zato da kad imamo rascjep nepca i grebena, da se napravi jedna pločica koja će približavati te segmente prije same kiruške terapije. Profesor Bagatin je kroz 25 godina operirao više tisuća djece s rascjepom usne metodom rotirajuće klizajuće grežnja, koju je modificirajući kroz to vrijeme učinio učinkovitom i rezultate optimalnim. Nama je cilj da se dobije jedan rezultat koji će im pomoći u budućem životu.